Маркашка моя, найлепша на світу, волим твоє, Юде, свакі камен твой. Тут же пію я, і сурде стане. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 7 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. "21 godina povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuju ponudu proizvoda iz domaćeg kraja." Među 33 projekta koje su u Hrvatskoj odobrena nakon natječaja koje je raspisalo Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja, našao se i Makarski dječji vrtić. Projekt obnove zgrade dječjeg vrtića Ciciban u Makarskoj, koji je započeo 10. kolovoza 2016. godine, nakon 9 mjeseci priveden je kraju. Zgrada vrtića sagrađena je 1970. godine, te je centralna zgrada predškolske ustanove Biokovsko zvonce. Starost objekta uzrokovala je veliku potrošnju primarne energije, prokišnjavanje, prodor vlage, gljivica te ostale probleme koji su otežavali boravak djece i djelatnika u zgradi vrtića. Projektom su provedene mjere energetske obnove, o kojima nam je nešto više rekla voditeljica Razvojne agencije Mara, koja je jedan od nositelja ovog kapitalnog projekta. Dakle, dugogodišnji problem i prokišnjavanja i vlage i ogromnih računa sa strujom riješili smo na način da smo od početka rješavali, znači, imovinsko-pravne odnose, projektnu dokumentaciju, akte o gradnji i u konačnici se prijavili na ovaj natječaj iz pilot projekta. Investicija koja je vrijedna 2 milijuna i 490 tisuća kuna, tako je sufinancirana iz Europskog fonda za regionalni razvoj i dijelom sredstava Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Rekonstruiran je krov, toplinski su izolirani zidovi, ugrađena su 4 nova solarna kolektora, što je jako bitno u kontekstu dogrijavanja vode. Izmijenjena je jedan dio vanjske stolarije, kotao je zamijenjen, radijatorski ventili su zamijenjeni i cjelokupna unutarnja LED rasvjeta. Ove mjere pridonijele su čak 85% uštede na primarnoj energiji, što isto tako nije zanemariv podatak, kao ni smanjenje štetnih emisija CO2 u kontekstu zaštite zdravlja. Realizacijom ovog projekta najsretniji su ipak djelatnici vrtića i djeca, čime je povećana njihova sigurnost i zdravlje tijekom boravka u obnovljenoj zgradi. Zahvaljujemo se svima, izvođaču radova, gradu Makarskoj i gospođi Lidiji Vukadin, gdje smo zajedno sudjelovali u ovome projektu, i također Fondu za zaštitu okoliša. Osim uređenja i promjene fasade koje je spomenula što je gospođa Lidija Vukadin, zahvaljujemo se i osnivaču i gradonačelniku gospodinu Tonču Biliću, koji je prepoznao i druge probleme koji nisu bili u ovome projektu. Pa eto, zahvaljujem se svima vama i roditeljima koji su imali strpljenja i koji su razumjeli naš problem i pomogli nam da ova realizacija protekne u redu. Projekt je financiran iz pilot projekta Energetska obnova zgrada i korištenje obnovljivih izvora energije u javnim ustanovama koji obavljaju djelatnost odgoja i obrazovanja, na kojeg se grad Makarska prijavio u studenom 2015. godine. Znači, kao gradonačelnik, da sam zadovoljan i ponosan što smo uspjeli realizirati ovaj projekat zajedno sa Fondom za zaštitu okoliša i Ministarstvom graditeljstva. Također, nakon
1989. godine kada je ovaj objekt napravljen, ovo je prva velika investicija na ovom objektu i posebno me raduje što smo uspjeli povećati kvalitetu života i rada kako djece, tako i odgojitelje u ovoj ustanovi. Energetski obnovljena zgrada vrtića Ciciban jedna je od prvih zgrada javnih ustanova koje obavljaju djelatnost odgoja i obrazovanja u Dalmaciji, koja je obnovljena uz sufinanciranje iz EU fondova i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Od te 33 je i ovaj vrtić u Makarskoj. Evo, jako smo ponosni što je došao do kraja i što stvarno djeci je puno bolja i ugodnija okoliš i okolina u kojoj će boraviti uz određene uštede, velike uštede od do 85%, ali ono što je važnije da ne više ne puše i da je djeci puno lakše i ljepše uživati u svom djetinjstvu. Svečanost povodom otvorenja obnovljene zgrade dječjeg vrtića završena je prigodnim nastupom mališana iz skupina Limači, Štrumfovi i Zvjezdice, koji su dio javne ustanove Biokovsko zvonce. Iako je prošlo više od 70 godina od kada je u Europi zaustavljen fašizam, antifašisti čitavog kontinenta i dalje svečano obilježavaju ovaj dan kojim se ujedno slavi i Dan Europe. Na spomeniku na Glavici prošlog je utorka svečano obilježen Međunarodni dan pobjede nad fašizmom. Polaganjem vijenaca Makarani su zajedno s predstavnicima grada, Saba Primorja, SDP-a i HNS-a obilježili ovaj međunarodni praznik koji se ujedno obilježava i kao Dan Europe. U svom tradicionalnom obraćanju okupljenima, makarski je gradonačelnik naglasio vrijednost antifašizma kao jedne od najvećih tekovina modernog društva, ali i kao temelja stvaranja danas samostalne Republike Hrvatske. Osim gradonačelnika, okupljenima se obratio i predsjednik Saba Makarskog primorja Tonči Pivac, koji je borcu iz Drugog svjetskog rata Tomislavu Pašaliću uručio posebnu povelju za izvanredne zasluge u razvoju i unapređenju antifašizma. 91-godišnji vitalni gospodin Pašalić čestitao je svima ovaj povijesni dan i upozorio fašizam koji u posljednje vrijeme zahvaća Europu i Hrvatsku. Ne smijemo dozvoliti da se nikada ta mržnja i svirepost ponovno među našim narodima razvije, nego da budemo složni i da Hrvatska krene napred. Puno vam hvala svima i nastavite dok ste živi da se borite za slobodu i demokratiju. Smrt fašizmu! U Drugom svjetskom ratu poginulo je 60 milijuna ljudi, što je tada činilo 2,5% svjetske populacije. Stoga ovaj dan treba biti upozorenje svim generacijama da se nešto slično ne ponovi. Koliko je važna razina svijesti o očuvanju okoliša potvrđuje i naš sljedeći ekološki prilog. U sklopu velike ekološke akcije Zelena čistka prošle su se subote u jutarnjim satima okupili Makarani različitih generacija spremni da svojim marljivim rukama učine okoliš našeg grada ljepšim i čišćim. Već 6. godinu za redom 200-tinjak volontera nekoliko je sati čistilo na više gradskih punktova i prikupilo više od 4 tone različitog otpada. Iako su se zelenoj čistci odazvali mnogi, većinu su ipak činili učenici srednje škole Frandrije Kačića Miošića i mladi sportaši iz veslačkog kluba Biokovo. Pa naravno, dakle, uvijek treba naći vremena za volontirati u ovakvim akcijama, jer ja osobno smatram, i puno ljudi koji se ovdje pojavili, kao i moja razredna prijateljica, mi smatramo da ako ljudi vide mlade da su reagirali na takvo nešto, da će i oni sami to željeti, jer svi se žele osjećati mladi, a kad vide mlade da se tako ponašaju, valjda će to i njih motivirati. Tako, šta je tebe motiviralo da se priključiš ovoj ekološkoj akciji? Pa zapravo, znači, čistoća Sejave, jer često boravim na Sejavi i volim vidjeti nju čistu i ne znam. I zapravo volontiranje u ovakvim stvarima iskreno me čini sretnom, jer naš grad zaslužuje biti čist. Brojne gume, bojleri, metal i ostali prikupljeni otpad i ove godine potvrdio kako još uvijek treba raditi na probuđivanju svijesti o važnosti očuvanja okoliša kako bi naš grad zasjao u punom sjaju. Pa dobro, evo, ovo je treća godina da ja sudjelujem u ovoj akciji sa svojom školom. Vidio sam da su od samog početka učenici bili zainteresirani i svake godine nas je zapravo sve više i više.
Pa evo, prve godine je bilo jedno 30-ak, onda je bilo negdje oko 60-ak, ove godine je nešto malo manje jer je prošli tjedan odgođeno. Danas su mnogi imali obaveze, ali isto nas je bilo skoro 50-ak, uz nas dvoje profesora, ja i naša pedagoginja Anđela Divić. Pa baš sam pitao đake koji su prvi put sudjelovali, one koji već tradicionalno, ja mogu reći, sudjeluju, kažu da im je bilo jako drago, oduševljeni su i da će rado ponoviti, ali i prenijeti svoja iskustva drugima. Odlično. Tako da, drago nam je u svakom slučaju da možemo se odazvati jednoj ovakvoj akciji. Nakon uspješno završene akcije, sudionicima, sponzorima i svima koji su se odazvali ovoj ekološkoj akciji, zahvalio se koordinator akcije i prvi čovjek Makarskog Crvenog križa, Glorijan Grabner. Veliko hvala svima koji su sudjelovali u ovoj akciji. Nažalost, ima toga još. Danas smo doslovno okrznuli ova područja koja smo čistili. 3-7 tonska kontejnera su puna. Htio bih odmah zahvaliti i hotelu Miramare koji će donirati topli obrok za sve sudionike, Lidlu koji nam je dao rukavice i vodu i našem pevecu sa vrećama i dodatnim opremom. Bez tih segmenata ova akcija ne bi bila danas ovako uspješna. Zahvalio bih ovdje i Makarskom komunalcu koji nam je priskrbio opremu, također i Šumariji Makarska koji su nam dali, dakle, i ljude i mali kamiončić s kojim smo izvukli sve ove stvari iz šume, i tako da smo uspjeli zaokružiti akciju i doista ostaviti našu šumu, šetnice i također priobalje, veliku luku, dakle glavnu gradsku plažu i ovdje kod Plišćevca donekle čistim da sutra kada turisti dođu da se ne moramo sramotiti. I naravno, ovo je poziv i da se sljedeći godina također ljudi odazovu u što većem broju. Kao i svake godine, i ovom su se prigodom svi sudionici nakon uspješno obavljenog posla okupili na Makarskom Plišćevcu, gdje je zelena čistka 2017. završena fažolom, kojim su se zasluženo sladili Makarani koji su prepoznali važnost očuvanja okoliša i suživota čovjeka i prirode. Udruga s najvećim osmijehom, kako tepaju udruzi Milan Ožić Mike, i ove godine priredila sportsko-zabavno-gastronomski spektakl koji je ponovno privukao brojne Makarane. Red sporta, red spize, red muzike i veliki krug bliskih prijatelja bio bi kratki rezime memorialnog turnira Milan Ožić Mike, koji promiče sve ono što je naš neprežaljeni mladi sugrađanin upravo bio. U svom kratkom boravku na ovom svijetu Milan je ostavio neizbrisiv trag, stoga i ne čudi što šesti turnir do sada iz godine u godinu privlači sve veći broj sudionika. Za razliku od dosadašnjih godina, ove godine je memorialni susret održan na umjetnoj travi velikog terena sportskog centra, gdje su održani nogometni susreti i povlačenje konopa, dok je nekih stotinjak metara dalje održan košarkaški turnir. Iako je turnir revijalnog karaktera, svi sportski dvoboji bili su puni napetosti i sportske drskosti koja je za vrijeme bavljenja sportom krasila i našeg Mikea. Sportski dio programa završen je dodjelom pehara i priznanja, nakon čega je druženje nastavljeno uz ukusni gulaš koji je i ove godine pripremila udruga Marendin. Premještajem lokacije turnir Milan Mike Ožić u organizaciji udruge s najvećim osmijehom. Pokazao se kao pun pogodak. Pa spletom okolnosti trebali smo prebaciti ovdje, ali evo, ispalo je to po svemu sudeći dobro, dobar potez. I zadovoljan sam i posjetom i mislim da će to opet biti jedna dobra, lijepa noć. Kao i sve dosadašnje akcije, i ovaj turnir je pretpostavljan humanitarnom karakterom. Tako je, tako je. Sav prihod ide opet za daljnji rad udruge i za naše daljne projekte koje ćemo raditi u budućnosti, koji će i dalje ići u onom smjeru kao i prošle godine prema ovim institucijama kojima treba pomoć. Makarani i njihovi gosti svih generacija i ove su se godine na dostojanstven način prisjetili svog velikog prijatelja Milana Ožića, koji je za kratkog života osvojio srca svih koji su ga imali priliku upoznati. Pa ja bih rekla
rekla da mi je drago da se to uspjelo ovoliko godina i dalje održati sa toliko entuzijazma. I svake godine zapravo isto, emocije se miješaju, ali veseli smo. Emocije u kombinaciji sa malo alkohola. Dobra kombinacija. Ovoj humanitarno-sportskoj akciji odazvao se i legendarni Johnny Gitara, koji je svojim hitovima raspjevao Makarski sportski centar. Drago mi je da je ostala ta jedna simpatija među nama i drago mi je da sam ovdje na ovom memorialnom turniru. Žao mi je da je to tako, jer našega legendarnog prijatelja nema, a on je posebno volio moje stare kuće. Milane, Bog mi te čuva, i Anđele, evo, naježio sam se sad stvarno, ono, to je jedna posebna priča. Veliki čovjek i zaslužio je svaku pažnju i... Ovogodišnji spektakl završen je nastupom Makarskih Zbunjenih i Zagrebačkih Song Killersa, koji su u svojim funk hitovima prašili do kasnih večernjih sati. Najavljeni pa otkazani dolazak hrvatskog premijera, koji je trebao otvoriti Makarski lukobran, rezultirao je prosvjedom građana. Skoro je sredina mjeseca svibnja, a na Makarskoj Osejavi, pored istoimenog hotela, osvanuli su kamioni i bageri koji su započeli s nadohranom plaže koju grad Makarska redovito obavlja svake godine. Zatečeni, Makarani i gosti pitaju se zašto ova uobičajena praksa nije završena prije, kako bi naš grad prve turiste dočekao u potpunosti spreman. Na to pitanje odgovor je stigao iz grada Makarske, koji se oglasio kako je županijska lučka uprava najavila kako će premijer Plenković oko 20. travnja otvoriti lukobran, te su radovi privremeno otkazani. Međutim, uslijed političkih događanja, premijer je otkazao otvorenje lukobrana i grad je ostao bez dovoljno vremena za planirani zahvat na plaži. U nedostatku vremena pristupilo se puno bržoj metodi koja je izazvala kritike građana Makarske i njihovih gostiju. Mada su radovi u priobalju primarnog karaktera, općina Tučepi ne zanemaruje ni svoja stara sela u kojima se punom parom izvode infrastrukturni radovi. Evo, sad smo ovdje na raskršću ispod Svete Kate, ovaj sjeverno, to je put koji vodi prema novoj vodospremi, odmah iznad Svete Kate, a ovaj doli vodi do Ušariće, direktno do kuće pokojnjega Majte. Znači, ovdje smo na nekom raskršću, a iza nas je put koji vodi do puta za Potpeć, tako da smo ovaj jedan ipsilon ovdje napravili, ali to nam je vrlo bitno da imamo prolaz za teške strojeve koji će uskoro doći ovdje gori raditi veliku vodospremu za vodu sa Orašića. To je otprilike... Mislim, jedno pola godine, te sve papire budu gotovi, onda krećemo sa radovima. Evo, trenutno naš najvažniji zadatak je dobiti građevinsku dozvolu za ovaj pothodnik na Radicu. Mi imamo već lokacijsku dozvolu i očekujemo građevinsku dozvolu što prije, da bi počeli ovdje iza mojih leđa napraviti pothodnik Ratac koji se čeka i čak i desetljećima. Sredstva su osigurana u proračunu, a građevinsku dozvolu ćemo dobiti sigurno za mjesec dva dana, tako da očekujemo početak radova 10. i 11. mjesec. 20 godina osnutka Baškovoške općinske glazbe obilježeno je velikom smotrom na kojoj su se predstavili puhački orkestri Splitsko-dalmatinske županije. Prošle nedjelje u hotelu Hrvatska održana je 9. smotra puhačkih orkestara, čiji je program u popodnevnim satima započet intoniranjem državne himne u izvedbi gradske glazbe Zvonimir iz Solina. U službenom dijelu otvorenja smotre sve glazbare i posjetitelje pozdravio predsjednik zajednice puhačkih orkestara županije Splitsko-dalmatinske Tonči Čičarić. Bez obzira na taj natjecateljski dio, susret je uvijek prilika da se glazbari sretnu, druže, da razmijenimo znanja i iskustva i da produbimo našu suradnju. U toj prilici svakako zahvaljujemo domaćinima, općini Baška Voda, općinskoj glazbi Baška Voda, hotelu Hrvatska Baška Voda, Splitsko-dalmatinskoj županiji, Ministarstvu kulture, svima onima koji su doprinijeli da se ovaj susret održi. 6 orkestara, Solin, Imotski, Baška Voda, Kaštela, Klis i Postrana. Pozivamo svih da nas poprate, više od 250 glazbenika je danas tu, mislim da je dan pravi glazbeni praznik za Bašku Vodu.
Predsjednica općinske glazbe Baška Voda, gospođa Mirjana Roščić, pozdravila je sve prisutne, a posebno uvaženog gosta, stručnog selektora smotre Đorđa Radovnikovića, te proglasila smotru otvorenom. U nastavku programa nastupilo je 6 puhačkih orkestara iz Solina, pod strane Klisa, Kaštela, Imotskog, kao i Baškovoški orkestar kojeg vodi maestro Ivo Glibota Crni. Evo, ja sam vrlo zahvalan što evo već nekoliko godina tu radim u Baškoj Vodi, mogu reći da mi je prekrasno da imamo uvjete izvrsne. Evo, samo još bih odmah ovako govorim, kazao bih da još mladi ljudi dođu, dok ne probaju nešto, neće znati koliko je to lijepo i dobro. Nakon nastupa svih 6 orkestara, pobjednikom u C kategoriji proglašen je Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski Donja Kaštela, koji će županiju predstavljati na državnoj smotri. Najavljeni defile ipak je otkazan zbog vremenskih neprilika, međutim, općinska glazba Baška Voda svojim je nastupom pred Omladinskim domom uveličala pobjedu nogometaša Uranije. Nakon regularnog dijela sezone koja se odužila uslijed reprezentativne stanke, uslijedio je četvrtfinale završnice prvenstva Hrvatske, u kojoj je Novo vrijeme Apfel na svom parketu dočekalo Osijek Kelme. U prvom susretu play-offa i jedna i druga momčad nastupili su nekompletni, međutim makarska je publika ipak mogla svjedočiti izvrstan futsal partiji, 4 zgoditka i brojnim atraktivnostima. Tek što se krenulo s centra, Makarani su došli u vodstvo preko Dudua, koji je udarac Musinova skrenuo u mrežu Osjećana. Iako je start utakmice obilježen najboljim mogućim scenarijem do odlaska na odmor, mreže su mirovale na obje strane. Kako u prvom dijelu, tako i u nastavku, Apfelovci su krenuli uraganski, što je rezultiralo povećanjem vodstva preko raspoloženog Brazilca. U 2 minute drugog dijela nižu se izvrsne kombinacije, međutim gostujući vratar i vratnica ispriječili su se pred raspoloženim Makaranima. Sve je ipak bilo riješeno u 29. minuti kada Horvat zabija za 3:0 i pljesak domaće publike. Gosti tada vode vratara igrača i sve što su uspjeli je samo smanjenje vodstva počasnim zgoditkom Mića. Prvi korak Makarani su uspješno sladali, nakon čega slijedi uzvrat u kojem će obje ekipe vjerojatno nastupiti u punim sastavima. Pa je, mislim da je sasvim zaslužena, smo bili bolji stvarno tokom cijele utakmice. Rezultat to možda toliko i ne ukazuje, ali ušli smo kako treba, stavili smo se od samog početka, momci su odgovorili na neke zahtjeve koje smo postavili pred njih. Iako vidjeli ste i sami da Osijek stvarno nije bezopasna ekipa, ovdje su bili bez 2-3 igrača i prvog golmana. Kad se oni vrate u Osijek sigurno će biti još puno teže, ali kažem, prvi korak smo napravili, veliki bod i sad idemo u Osijek da probamo dvokorak on ući u polufinale. Prvo čestitke Novom Apfelu, čestitke i Teju Strunji, odlično je odradio utakmicu. Utakmica u kojoj je bilo prava play-off borba i ja mogu žaliti za našim prilikama, mislim da ih je bilo. Međutim, apsolutno zaslužena pobjeda Makarske i ja se nadam da mi u sljedećoj utakmici imamo šanse i da ćemo uspjeti ostvariti rezultat 1-1 da se vratimo ponovo u lijepu Makarsku. Orila se pisma Baškovoškom Bučinom nakon dvoboja između prvoplasirane Uranije i Sloge iz Mravinaca. Veliki derbi prve županijske lige opravdao je taj epitet kako događanjima na terenu, tako i atmosferom na tribinama. Od prve minute obje su momčadi krenule oprezno, međutim sreća se prva osmijehnula gostima koji su iz slobodnog udarca s oko 20 metara došli u vodstvo preko prvog strijelca lige Ante Barača. Neočekivano gostujuće vodstvo dodatno je mobiliziralo Uraniju koja je krenula s konstantnim pritiskom koji je urodio plodom pred sam odlazak na odmor. Mladi Dino Tomas iz blizine ugurao loptu u mrežu za izjednačenje i ludnicu na tribinama. S nekoliko izmjena Uranija postaje sve opasnija, već u 53. minuti Kujundžić vješto prolazi nekoliko igrača, ubacuje loptu na Peteras gdje Zebić glavom poentira za novo vodstvo. Sloga tada preuzima nešto veći rizik i samo 12 minuta poslije stvari vraća na početak preko Vrgoča. Tih nekoliko šokova nije obeshrabrilo Baškovođane koji su preko spretnog Pejkovića došli do kaznenog udarca u 71. minuti. Iako je prekršaj napravljen na njemu, Pejković je preuzeo odgovornost i sigurno poentirao s bijele točke za konačni rezultat i vatrenu proslavu kako na terenu, tako i na tribinama. Ja mislim da bez obzira što je rezultat 3-2 da je ovo trebalo i moralo biti puno uvjerljivije. Dali su nam 2 gola iz 2 poluprilike, iz jednog prekida i slobodnog udarca da, i iz kornera i to je sve što su napravili. A mislim da je ova ekipa cijelu sezonu pokazala
da je stvarno najbolja, što vidi se po gol razlici, u svakoj utakmici dominiramo i mislim da ću nadrapat. Slavlje se s terena nastavilo u klubskim prostorijama i u slačionici, a točku na i ovom nogometnom spektaklu dala je općinska glazba koja je veselim i raspjevanim igračima izvela nekoliko prigodnih glazbenih brojeva.